kako smanjiti siromaštvo djece u Crnoj Gori. Kada pričamo o siromaštvu, ne možemo reći da je to samo nedostatak prihoda. To se odnosi na više faktora. Znači, slabije obrazovanje, koje je vrlo značajno za mlade ljude, loši zdravstveni uslovi, socijalna isključivost. Pozdravljamo sve mjere socijalne zaštite ugroženih, pozdravljamo i to da se što aktivnije posjećuje teren, odnosno direktni kontakt odgovornih ljudi sa siromašnima. Da podsjetim da 1/3 naše djece živi na sjeveru, ali je zastrašujući podatak da blizu 60% siromašne djece živi na sjeveru. Mislim da će to biti jedan od prioriteta, evo i odavde poručujem novoj vladi da još jače stavi akcenat na ravnomerni regionalni razvoj naše države.